Danas ćemo održati okrugli stol na temu položaja umirovljenika u Republici Hrvatskoj na inicijativu stranke Hoćemo pravedno. Govorit ćemo o tome kako doći do većih mirovina. I pitanja mirovina i pitanja drugih problema umirovljenika proizlaze iz jedne strukturalno loše osmišljene države koja ne vodi brigu o potrebama svog stanovništva. Pitanje mirovina nije samo pitanje položaja onih koji ih primaju, ne radi se samo o tome zašto su danas mirovine ovako niske, zašto su fondovi zapravo pokradeni. Radi se o tome da nebrigom o ključnim sektorima naša država je potjerala radno sposobno stanovništvo. Svi mi koji danas radimo, sutra smo umirovljenici i bez jednog sustavnog pristupa koji vodi računa i o mladima, ali i o gospodarskim granama, niti naše mirovine jednog dana neće biti bolje. Zbog visokog siromaštva koji pogađa upravo ovu skupinu naših stanovnika, radi se o tome da su naši umirovljenici praktički potpuno potisnuti na margine društva. Jednog dana kada odu u mirovinu, oni su na neki način nevidljivi, praktički nepostojeći ljudi. Mnogi od njih imaju čitav niz problema, između ostalog tišti ih i samoća, baš zato što oni koji su trebali brinuti o njima, njihove obitelji, davnih dana su svoju sreću otišli potražiti u nekim drugim državama. O svemu tome danas će na okruglom stolu govoriti kao panelisti i novinarka večernjeg lista Valentina Vizer, govorit će Viktor Gotovac sa pozicije sveučilišnog profesora, gospođa Ike Čukić-Kotarac, zamjenica župana Šibensko-kninske županije, ali i brojni umirovljenici. Nitko nije tako veliki stručnjak za vlastitu mirovinu kao što je onaj koji ih prima i sve anomalije u sustavu opisat će na vlastitim primjerima. A mi smo ovdje zato da ih čujemo i da njihove probleme pokušamo pretočiti u bolja zakonska rješenja kako bismo napokon upravo rješenja stavili u fokus našeg političkog rada i djelovanja. Kako poboljšati položaj umirovljenika? Koje su tri nekakve, recimo, ključne točke odakle treba? O tome je upravo riječ. Povećanje mirovina nije samo povećanje cenzusa, nije samo ispravljanje svih onih različitih diskrepancija u sustavu neujednačenosti koje trenutno vladaju. To je samo jedna blaga kozmetika. Položaj umirovljenika može se popraviti samo time da se čitava država postavi na zdrave temelje, na funkcionalno ispravne postavke, bez rješavanja problema u pravosuđu, bez iskorjenjavanja sistemske korupcije koja vlada na svim razinama, bez stvaranja uvjeta da gospodarstvo proizvodi i da stvara nove vrijednosti, niti položaj umirovljenika ne može biti bolji. A onda treba nadograditi i sve grane sustava socijalne sigurnosti, od većeg broja domova koji će biti dostupni i cjenovno, ali i kvalitetni uslugom, pa nadalje. Dakle, naše umirovljenike treba integrirati u društvo, da su aktivni, da su priznati, da žive jedan ispunjeni kvalitetan život, a ne da su prisiljeni kopati po kontejnerima kako bi uopće preživjeli. Hvala.